Čujem ti korak. Čitao sam tvoje misli, razasute po naborima moje prošlosti, po rastanjanim pukotinama godina, razapetih na raspelu, čiji teret nosim, a ne osjećam, čiju bol čujem, a ne čutim, a suzama gasim žeđ nezasitnosti moje njemosti. Video sam sve tvoje u meni istočeno krvotok prolaznosti, u prekrenu slutnju i strah čekanja neočekivanog. To je čuđenje, prekrenu velom uštapa, skrivenu u bijelu košulju tišine, raskopčanu, očima šutnje utonule u mračni pogled sumnje, kapalon iz obraze davnog spomena. Prepoznao sam, to je skrivena jutra zagledanu greh, nedosanjani, to lomljivo srce, prekriveno kajanjem, tu žudnju izraslu na pustijskom pjesku rastutog vremena. I čujem tvoj korak iznad tišine i samoće, iznad neponovljenih riječi, nedočekanog susreta, iznad sveg onog što je pod nama izronilo u duboki muk naših izgubljenih riječi, u molitvama, ispod križa kajanja i oprosta. Nismo se poznali, a od uvijek znali. Gdje smo do sad bili njemi i bez vida, u vrtlogu strasti ili tamnici stida. U mojim žilama tvoja krv sad kipi, osjećam te cijelu u svojoj nutrini, tijelo tvoje plamti vatrom jarke strasti. Da li će nam noći sunce opasjati? Tvoj sam sjeni, panj, ugasle vatre, koje u zanosu bukne jednog trena, a mi, puni šutnje, sklapajući oči, nutimo ljepotu jesenjoj samoći. Dok riječi žubore, sve tiše i tiše, prekrena smagle, sumraci daljine, iz pogleda tvoga slatki šapa teče, kao zadnji osjaj izgubljene sreće.
usti vitar. Vavik čutin, kad te vitar baca i polejne kaj nadu našem sutra. Siti me se, verni se u jučer. Di si čuladi, govorim plačem. Ja sam s kraja mora, pari mi se, bit će juga. Tilo moje, vas da pripoznaje, kad se oblaka u džir parti tuga. Ne brigaj se, ča sad nebo pinku plače, neće tako preko cijeleg dana, kontra juga okrenut će buru, da raščisti nasupanu tugu. I pristaće, da na škripu tila, a večer će biti teplija, kakva je pri tega bila. Ošervaj se, imputaj mi sliku, u meni ćeš vidit onu siku, na kojoj se vali, rumbavaju, kaj život na mojem čekanju. Pusti vitar, nek tornaje švere, ono vrijeme gdje još nismo bili, gdje smo skupa napinjali jidra iz pelina slake kapje. Teško. Zaokrnuti u grtač noći, zastali smo pod raspletene niti mjesečine, zapletene oko naših neizrečenih želja. Gledali smo se, dodirujući mislima, predajući porocima, sasvim nevinim i bijelim poput ovog mjesečevog tkanja, to nas je prekrio svojom ljepotom. Riječi su nam bile njeme i jednostavne, utopljen u jasan muk, što je ozvanjao našim krvotokom. Do nas je dopirao miris smole, što se mazno cijedila niz borove grane, a mi smo palili već rasplamsanu vatru. Vrijeme je prolazilo bez zaustavljanja, noć s njime i mjesečina. Odjednom smo se našli u pospanom jutru, zar već? A još nismo izgledali ni kap onog što je nama poput bujice kolalo. Teško je kada rastanak dođe prije početka, kad današnje riječi moraju čekati sutra, kada nam osmijeh obasja plamičak tuge. A sve se dogodi u trenu kojeg ne možemo zaustaviti. Godine se nižu tako brzo, a mi živimo u samo jednom dahu vječnosti. I ponovo te gledam obasjenu bojama jeseni. Noćas si mu uzela dušu i povela u noć pun izobilja. Popit ću peha slatkog soka iz tvojih napupalih cvjetova, iz grozdova života i vratiti u vječnost. Šutiš. A ja ti marsim pramenove čežnje i pijem bol koja me ranila. Odlaziš, opijen slatkom varkom, ostajem čekajući te, okamenjen od tvoje ljepote, i zar je onda teško čekati? Thank you.
часа, які церне слутнє, яскривим данас под сутрашнє скуте. У минулу я віє, прийти глас громова, і згублену себе, і без себе сама, усред заборава, що свєчання зове, судбинами спрема нові бродором. Кодяць в риска, дубокок, без края, уморно ми серце, тєші душу сузом, я заточим страхом, газимістом стазом, я себе чекала, а сад чекаш другок. Лутам кроз далину, к вічному неспокою, кроз ночну тишину, що се гласно сміє, осєчам, да там'ян, кроз мене се руши, да ми очі хадам, брате, сваке ночі. Місяці веч уронюю церну самочу, око мене плешу сві духові ночі, а я блідо страха і приєтні времена понірем у понор, кої края нема. Zadnju uzda si umorne, pućene su
remetili mir tvoga čekanja, naslonjenog na glas daljine, molitvu uprkanih pjesama, vrijeme kapalo bez prestanka, pružajući ruke ka prvim dodirima noći, poljupcima raspletene mjesečine, a ti si stajala ugrnuta u ljepotu zaboravljenih noći, misli zapletenih u klupko davnih susreta. Smiješila si se, i ja sam se smiješio. Sjeti se tog rasplamsanog sumraka, utonulog u tamno srce minulih dana, posrnulih u tamu vječnosti bez granica, bez glasa. I uzdigni z moje dubine sa pepeo, rasijam po zaboravu. Sjeti se svega onog što je potonulo negdje daleko od postojanja u jauku tišine, bezglasne. Odnilo nas vrijeme. Išćali se dugo, intrali, frmali, sinjamo i sada cikom iz daljine, tili bi se taknit, ma na vrijeme ne da, iz basoga bas je primavrju gledat. Čapavali ure, dani nabižali, intravali na putima, nismo brenzali, ufali se u jučer dan, vjerovali danas da će sutra snove diventat nam java. Odnilo nas vrijeme, mutavo, prestraja, u svom škurom odu, štrukajući lipotu, ne bacila za špirit, bolon nasupanu, jednom ča će banit u onemu danu. Tamašni u sebi, mi smo sviće noći i čulimo tamo, di se triba pojti. Meni, ani sam ne znam da postoji.
pronobihti sve moje uzaludne noći, namirisane tišinom, otrgnut od svih očiju, zarobljene svjetom i muklim odjekom samoće, što svoje korake vuče, uporni tiho kroz vijavicu uzdignutih misli, što slijede svjetla tame u daljinama i slušaju pritajene šapate pospani šuma utonulih u naručje sjena. Zamišljam te na horizontu nepreglednih staza, lijepu i nježnu poput zaljubljenog krajolika, oslobođenu svih nemira koju meni svake noći sviću, opijajući se satima koji prijete godinama što dolaze. I vidim odbjeglu jesen nad iskapanom porukom tame, prekrivenu oblacima zaborava, odjevenu crnu košulju jauka. Vidim sve tajne noći isječene mjesečinom, nestale u jasnom odrazu mutnih riječi mraka.
smiješ i slažeš ga u dnevnik jedne nedokučive ljubavi koja se daje skrivajući, nudi uzimajući, zove neizgovorenim riječima, vidi kroz gustu koprenu noći, umire i raste u novom uskrsnuću. Neizrecivo vrijeme pokušava nas zagurnuti satima pregažene stvarnosti, zagrijati bojama drhtajuće sudbine, ubasjati svitanje priviđenja, ukopati u plamenu pokopanog sna i iskopane jave. Sve želje sažeto kapi kiše, rasuti će se po beskrajima naše žudnje i poput ptica poletjeti u trenutak modrog beskraja, tamo gdje se tražimo i čekamo u bljeskovima roja zlatnih riječi, natopljeni razbuđenom molitvom izniklom u srcu samo jednog života u kojem i ti i ja dišemo istim dahom. Iz nas je ponovo provalio buket riječi zarobljenih lancima vlastite njemosti što tankim nitima steže našu slobodu dobrovoljno prepuštenu tamničenju. Naše susrete odavno su prekrile prozirne magle neizmjerljivih daljina, šum rvala na otisima tvojih stopa što šapće one riječi koje nas kriju bez plamena, opijaju bez pića, riječi koje se pretaču samo jedan govor, neponovljiv i najsvjetiji govor ljubavi.
prosto preko moga vremena, posljednji put i zauvijek. Rasut nad zaustavljene tišinom probljeđenih obraza, koracam stazom samovanja ovoj noći naborena mjeseca, molim nevinim glasom bliskosti, dozivajući vječnost bez granica. I opet putujem putem promukle nesanice, pijem su žudnju rasplamsene jeseni, zaustavljene na rubu bezdana, uprašeno pogleda što traži svjetlo u zaludnosti, utopljeno uz usahnu doglede uspomena. Ostaje samo popino vrijeme u čaši patnje, rasplamsane neugašenim suzama svakidašnjice. I sad ću...